Poštovani gledatelji Vinkovačke televizije, dobar vam dan, 16. sati, vi pratite vijesti. Provedba projekta U srcu Europe nastavljena je u Vukovarsko-srijemskoj županiji radionicom pod nazivom Mogućnosti zagovaranja i lobiranja. I ovoga puta interes su pokazale mahom mlade obrazovane osobe koje imaju namjeru usavršavanja na području svega onoga što donosi rad na projektima za europske fondove, kao i informiranje oko mogućnosti koje donosi članstvo Hrvatske u Europskoj uniji. Doći iz Hrvatske, iz Osijeka, iz Vukovara, iz Vinkovaca u Bruxelles zna biti zbunjujuće, zna biti, ne znate odakle bi krenuli. I tu onda u stvari najbolje pomaže angažirati lobističku agenciju, naravno lobističku agenciju, ali imati jako dobro u vidu kakvu agenciju, tko su ti ljudi, koje su njihove reference. Prepoznavši slabosti u konkurentnosti, proizvođači češnjaka s područja općine Nuštar osnovali su udrugu Češnjak. Primarna zadaća udruge je organiziranje proizvođača češnjaka s ciljem snaženja tržišne pozicije, a s druge strane cilj je udruge postići bolje vrednovanje ozimog slavonskog češnjaka kao naše autohtone sorte. U tome im veliku potporu daje Upravni odjel za poljoprivredu Vukovarsko-srijemske županije. S ciljem povećanja količine češnjaka na području Vukovarsko-srijemske županije organiziran je tako niz edukativnih predavanja s temama vezanim uz proizvodnju, zaštitu i trženje češnjaka. Okvirno se prinos očekuje, ne znam, 1:7-8. Znači za kilogram posađenog ide nekakvih 7-8 kilograma izvađenog. To je evo nekakav onako prosjek, standard. Naravno, bili bi radosni da bude više. Sadi se već. A evo kako smo obišli 5-6 općinskih središta, u raspoloženje je prilično veliko. U tome smo razradili prijedlog za projekt kandidirati na IPARD sredstva ili na neke od međunarodnih fondova, ali smo to odrađivali sa vježbenikom i sa proizvođačima. Pokazali smo dobro potrefili. Evo, raspoloženje ljudi, brojnost, možda će biti količine dosadne za prvi pokušaj. Preko graničnog prijelaza Ilok 46-godišnji hrvatski državljanin pokušao je u Hrvatsku prokrijumčariti gotovo 20 kg marihuane, ali su ga u tome spriječili djelatnici carine i policije, izvijestila je Vukovarsko-srijemska policija. Droga se nalazila u automobilu slovenskih registracija zapakirana u 22 PVC paketa. Paketi su bili skriveni u vozilu, a pronađeni su tijekom redovite kontrole pri ulasku u Hrvatsku. Procjenjuje se da je tržišna vrijednost zaplijenjene droge oko 400.000 kuna, rekao je glasnogovornik policijske uprave, dodajući kako je uhićen te sinoć predan pritvorskom nadzorniku policijske uprave Vukovarsko-srijemske, vozač koji je pokušao unijeti drogu. Nastavljamo sa sportom. Odbojkašice Vinkovačkog Vibrobetona nisu uspjele izboriti majstoricu polufinala do igravanja za prvaka Hrvatske. Sinoć u dvorani Lenije poražene od mladosti, zagrebački sastav reprizirao je 3-0 iz prve utakmice po setovima 25-9, 25-19 i 25-20. Mladost još uvijek ne zna suparnika u finalu. O drugom sudioniku završnice play-offa odlučivaće treća utakmica između Marine Kaštela i Poreča. Poričanke su sinoć izjednačile na 1-1, a Kaštelanke u trećoj odlučujućoj utakmici koja je na rasporedu u srijedu imaju prednost domaćeg parketa. I na koncu vijesti samo kratko o vremenu. Danas je bilo pretežno toplo i vedro s temperaturom od 23 Celzijeva stupnja. Sutra će biti sunčano, ali uz malo oblaka. Jutarnja temperatura uglavnom između 1 i 6, a najviša dnevna od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Na kraju smo vijesti. Budite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost. Doviđenja.